Da. Uh, moram vas pitati nešto što zanima naših gledatelja, s obzirom da smo, kažem, malo ovaj, stisnuti u emisiji. Što vam je Igor Štimac rekao nakon one utakmice protiv Srbije kad se dogodio onaj pravi profesionalni prekršaj nad uh, Sulejmanijem? Pa nije ništa, nego jednostavno mi smo se tek vidjeli ovaj, nakon, e, nakon utakmice kad su ušli unutra. Ja sam se ispričavao, izborniku i on kaže ti si napravio svaka čast moram, moram samo spomenuti vi ste nam zapravo tim prekrišanom spasili odnosno donijeli nam svjetsko prvenstvo na neki način. Na, ja ne bi to baš tako rekao ja e, sam svoj dio napravio e, sa moji kolege e, ostali koji su igrali da, no. i koji su ušli e, znači svi zajedno u nogomet kad ima neki e, uspjeh uvijek je sve zajedno ne, ne možeš samo se zafaliti jednog ili drugog ili trećog E, ja sam svoj dio eto nažalost možda sam to napraviti e, taj profesionalni fal i hvala bogu da je ostalo na kraju neriješeno i mi smo onda bili sigurni e, u baražu iako je bilo još dvije tekme nakon, nakon toga i nogomet se igra nogomet je momčarski sport i ja želim uvijek e, kad god se nešto pita ti ono ja, ja sam individualni igrač ovaj ako, ako bi bilo samo za individualne onda bi onda su fulali sport, onda bi trebali igrati tenis ili golf. I svaki igrač daje svoj dio, svaki trener, stožeri svi daju svoj dio i jednostavno kolektivno je i ja, ja sam uvijek za to.